Kada smo vidjeli ukratko što je biznis model Canvas, vrijeme je da cijelu priču prođemo na primjeru. Jedan od projekata sveučilišne tvrtke Strip.do je sveučilišna smještajna agencija, ili skraćeno SSA. SSA je projekt čiji je poslovni model u potpunosti izgrađen uz pomoć biznis model Canvasa. Vrijednosna propozicija. Ono što sveučilišna smještajna agencija omogućuje studentima je jednostavan i brz pronalazak stana prilikom studiranja na sveučilištu u Rijeci. Također povezuje osobe koje žele iznajmiti stan sa studentima koji ga traže. Sveučilišna smještajna agencija pruža im pravnu sigurnost i postavlja standarde kvalitete. Segmenti korisnika. Iz vrijednosne propozicije vidljivo je tko su korisnici naše usluge. Riječ je o studentima s prebivalištem izvan Primorsko-goranske županije koji dolaze studirati na sveučilište u Rijeci s jedne strane i osobe koje žele iznajmiti svoj stan studentima s druge strane. Kanali distribucije. Kad smo definirali potencijalne korisnike, morali smo se odlučiti kojim kanalima ćemo distribuirati naše usluge. Usluga pregledavanja stanova i spajanje studenata i stanodavaca vršit će se putem mrežnih stranica i mobilnih aplikacija, dok će se usluga razgledavanja stanova vršiti fizičkim putem. Odnos prema korisnicima namjeravali smo graditi putem društvenih mreža, reklama i poveznica na mrežnim stranicama fakulteta, ali i marketinškom kampanjom u prostorima sveučilišta u Rijeci, kao što su restorani, kafići i fakulteti. Iskoristili smo i institucionalni pristup i ime sveučilišta kao garanciju kvalitete i sigurnosti u obliku pravne zaštite da bi taj odnos prema korisnicima bio što bolji. Priljevi prihoda. Naši priljevi prihoda dolaze kroz uslugu posredovanja. U ovom slučaju, naša prihodovna strategija je zapravo posrednička naknada. Cjenovna taktika će se ipak odlučivati o kojem segmentu korisnika se radi. Da li se radi o studentu koji dolazi iz Hrvatske, izvan Primorsko-goranske županije, ili se radi o Erasmus studentu, ili se radi o profesoru koji je na nekoj terenskoj nastavi i sl. U svakom slučaju, to će se prilagođavati segmentima korisnika. Ostavili smo još jednu mogućnost. Ostavili smo mogućnost prihodovanja iz reklamnih prostora na našim stranicama. Možda će biti atraktivno mnogim studentima, potencijalno može biti atraktivno nekim ljudima koji bi se oglašavali. Ključni resursi. Kada smo upisali sve što je potrebno na desnoj strani biznis model Canvasa, popisali smo ključne resurse potrebne za realizaciju naše poslovne ideje. To su financijski resursi i ljudski resursi, primjerice dobar programer, dizajner za izradu mrežnog sučelja, operativne osobe za vođenje agencije, te studenti kao agenti koji bi upoznavali druge studente s uslugama koje pruža sveučilište u Rijeci. Od fizičkih resursa, prostor gdje bi bilo smješteno sjedište agencije. Partneri. Kao ključnog partnera za provedbu ovog projekta vidjeli smo u privatnoj tvrtci, u ovom slučaju franšizeru, kojem smo dali poslovni model u franšizu. Partner nam je i sveučilište, to jest neke sastavnice, kao što je Centar za međunarodnu suradnju koja brine o gostujućim profesorima i studentima na razmjeni, te svi fakulteti koji su nam ustupili prostore za oglašavanje sveučilišne smještajne agencije, što fizičke, što na svojim web stranicama. Kod partnera smo stavili i banke, koji su najveći vlasnici nekretnina u okolici, te proizvođače namještaja prilikom opremanja naših stanova za studente. Ključne aktivnosti. Aktivnosti koje je potrebno izvesti su priprema dokumentacije za pokretanje tvrtke te objava javnog natječaja za izbor partnera, jer se poslovni model dava u franšizu, kako smo prije rekli. Zatim, potrebno je izraditi promotivnu mrežnu stranicu za popunjavanje baze studenata i baze stanova, nakon čega slijedi izrada sučelja i mobilne aplikacije za pregled i biranje stanova. Struktura troškova. Na kraju smo zbrojili sve moguće troškove važnih resursa i aktivnosti, te usporedili s prihodovnom stranom i dobili da je poslovni model izrazito financijski isplativ, te smo ga odlučili realizirati. Da bi naš poslovni model realizirali, bilo je potrebno izaći iz zgrade, te naše hipoteze ili prilagoditi korisnicima ili ih potvrditi. U ovom slučaju prilagoditi ih našim studentima ili najmodavcima. Rezultat našeg poslovnog modela je bio izlazak na tržište te osnivanje tvrtke i tako je u Hrvatskoj nastala prva sveučilišna smještajna agencija.